Dragi moji kripto entuzijasti, evo me nakon tjedan dana opet u akciji. Danas ćemo jedan lagani kripto update, podijelit ću s vama neka svoja razmišljanja i jedan detalj za malo motivacije, pa ako vam se sve to sviđa, ostanite sa mnom do kraja. Ja sam Dejan, vaš online kripto suputnik, dobrodošli u Kripto evoluciju. Što se tiče cijene Bitcoina, ništa se od posljednjeg videa posebno nije dogodilo. Pa i ne mora. Znate i sami koliko smo i čekali i najavljivali taj veliki potez Bitcoina, pa ajde neka se malo momak smiri, neka malo ohladi, zar ne? Možda i njemu vruće. Zanimljivo je da smo došli čak malo ispod naše zadnje linije otpora, da uđemo u takozvanu pozitivnu zonu, da probijemo tih cirka 31.500 tisuću dolara. No kao što smo već nebrojeno puta rekli, važnija nam je sama zaključna cijena, ne ovi kratkoročni izleti na koji dan ili par sati, što nema ni blizu toliku snagu, jer gledamo naravno uglavnom tjedni chart kao investitori, tjedni prikaz cijena. Malo ćemo detaljnije ovo sve proći u nekom od narednih videa, a danas vam s razlogom želim skrenuti pozornost na nešto drugo. Idemo sad na jedan čisti Bitcoin chart bez ovih mojih zona. Vidio sam dosta ekipe već počelo sa pretpostavkama da je ovo tu takozvani double top. Znamo da je double top ili M obrazac, on je bearish, je tako, odnosno negativan, kako god želite da se izrazim. I nije uopće problem što netko tako misli, jer kao što znate ne treba isključiti niti jedan scenarij, ali postoje oni koji su više i oni koji su manje vjerojatni. Recimo primjer velike double top formacije upravo imamo 2021. godine, ali ovo je unaprijed predviđanje samo na osnovu jedne svijeće, zato jer se zaustavilo otprilike kao što smo imali i 2 mjeseca ranije. Što je ovdje specifično? Dakle, ako pogledamo 2021. godinu, vidjet ćete da imamo tjedne svijeće sa dugačkim fitiljima, ali prema gore, je tako? Dakle, imali smo jaki pritisak prodavača, a u ovom slučaju, nazovimo da je to prvi vrh, to nemamo. Kad bi imali takav tip svijeće, onda bi već mogli razmotriti tu opciju. Do tada, naravno, ne možemo isključiti, možemo uzeti u jedan scenarij, ali nikako tako samouvjereno tvrditi da je to double top. Kao što znate, nije mi bilo neko vrijeme i obično ne dijelim gdje sam, jer ja vam uživam u malim stvarima, ne naslikavam se na nekim skupim fancy mjestima, ne glumim nešto što nisam i posjetio sam jedan grad koji sam imao priliku, sva sreća, posjetiti više puta u životu, ali sad već dosta dugo vremena nisam bio tamo i jedan podatak me posebno inspirirao da ga podijelim s vama. Taj grad moje inspiracije je Prag, a ovo je Karlov most. Dug je preko 500 metara i ova fotografija je evo nastala po nekom poluoblačnom vremenu i mojih je nestručnih ruku djelo. Isti se gradio oko 50 godina, a kamen temeljac je položio sam Karlo IV i to prema savjetu astrologa, pazite ovo, točno 9.7.1357. godine u 5 sati i 31 minutu. Zašto? Kad posložimo godinu 1357, dan 9, mjesec 7, sat 5 i minute 31, dobit ćemo niz brojeva 135797531 koji se jednako čita i s lijeva i s desna. I upravo kako je i kamen temeljac bio posložen u pravo vrijeme i gradio se dugo i strpljivo da bi i dan danas bio oslonac za jedan jaki i veliki i čvrsti most, tako je i ovo vaša godina kada gradite. Vi ste ti koji gradite svoj jaki most sa kriptovalutama za nadolazeće poplave i oluje. Vi ste ti koji su na pravom mjestu u pravo vrijeme. I da ste na pravom mjestu u pravo vrijeme, sve je više pokazatelja. Među ostalima, više puta smo govorili
o tome, a ovo je jedan od videa u kojem sam to sažeo pa da ne ponavljam, no mi idemo vidjeti što je novoga. Znamo da tržište kriptovaluta uvelike ovisi o kretanju cijena na američkim dioničkim tržištima i kad pogledamo rast S&P 500 indeksa od najniže točke do nedavno najviše u ovoj godini, ispada da je isti rastao preko 27%. Dakle, to nisam ja izmislio, to su činjenice, to su podaci i prema definiciji Wall Streeta to je bull market. Ali, naravno, govorimo sa trenutno o dionicama i znamo kakav je to utjecaj na kriptovalute, ali ono što je poanta, zastrašivali su nas sa najgorom godinom ikada. Sjećate se, zar ne? Dužan sam vam još mnogo videa, a toliko toga vam još imam za reći, pokazati, pa se nadam da ćete i u buduće ostati sa mnom. U pozadini naravno radim konstantno na nekim stvarima da se kanal i općenito sve to još poboljša. Hvala vama svima koji ste tu, ali i koji ste glasali u novoj kripto anketi. Tko želi još stigne glasati, ostavit ću link na anketu u istaknuti komentar ovog videa. Sad kad smo vidjeli situaciju sa Bitcoinom, ali i S&P 500 indeksom, i dalje imamo razloga za optimizam. Naravno, ne treba isključiti niti jedan scenarij, no najveća je po meni pogreška sam sebe uvjeravati da će se nešto dogoditi i onda pokušati naći na čartu i najmanji detalj koji bi nam dao šanse da se to ostvari. Možda je ispravnije uzeti u obzir i krenuti sa onim što ako sam u krivu. Tražiti razlog da naša tvrdnja, teorija ili kako god želite nije točna, te definirati korake što ću učiniti upravo ako sam u krivu. Da li ovo znači da ne možemo ići dolje? Naravno da ne, ali je svakako veća vjerojatnost da ćemo rasti. Da li su vremena laka? Nisu. Zato i gradite u teškim vremenima, jer teška vremena stvaraju jake ljude. Kao i uvijek, bez straha i panike kad idemo prema dolje, ali i bez euforije kada idemo gore. Ovo je bio kratki video update, više u narednim videima, a vama ukoliko je video bio zanimljiv, svakako nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal da ne propustite budući sadržaj. Hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav i uzdravlje!